Ulazak Bosne i Hercegovine u Europsku uniju ključan je. Nevladina udruga Vox Republika u partnerstvu s fondacijom Konrad Adenauer u Bosni i Hercegovini u Mostaru je organizirala okrugli stol na temu Zašto Europa? Razgovaralo se o europskim integracijama, iskustvima u susjednoj Republici Hrvatskoj, članstvu u NATO-u, kao i putu i spremnosti Bosne i Hercegovine da postane punopravnom članicom Europske unije. Iz udruge Vox Republika istaknuli su kako je Bosna i Hercegovina prirodan dio Europe i upravo zbog toga i ova tema. Dakle, naša nevladna udruga Vox Republika, njezina je politika proevropska orijentacija. A pitanje zašto Europa zaista treba biti mali kamenčić u doprinosu na europskom putu Bosne i Hercegovine. Želimo biti dijelom toga i želimo ponuditi, zahvaljujući našim predavačima, neke odgovore na ta pitanja i zapravo uputiti poruku možda našim političarima koji se deklarativno zalažu za taj europski put, činili to zapravo sa figom u džepu. I želimo jedno pitanje postaviti, tko je zapravo ima odgovornost da našu djecu, da oni sutra pate zbog te fige u džepu. Na skupu koji je za cilj imao između ostaloga i samo razumijevanje procesa Europske unije, između ostalih govorila je i članica odvjetničke komore Bosne i Hercegovine i Vijeće za tisak Nada Dalipagić, koja je ukazala na propuste institucija pravosuđa u našoj zemlji te istakla kako je veliki nedostatak u Bosni i Hercegovini nepostojanje Vrhovnog suda. Ne možemo kazati da smo zadovoljni, mislim, znači ni javnost, a naravno ni mi djelatnici pravosuđa, ne možemo kazati da smo zadovoljni stanjem u pravosuđu. I ako uzmemo ogroman broj neriješenih predmeta, a što je za mene još tragičnije, to je neujednačena sudska praksa. Pa tako vi na području Bosne i Hercegovine, znači ovisno ko vas sudi, možete dobiti znači kaznu zatvora do 15 godina, odnosno do 45 godina, što je jasno u modernom zakonodavstvu neshvatljivo i nezamislivo. Profesor Vjekoslav Čamber istakao je kako je jedan od najvažnijih zadataka za vladu Bosne i Hercegovine izmjena seta zakona koja se odnosi na radno zakonodavstvo, a Europska unija i europske integracije trebaju biti samo najvažniji poticaj kada su u pitanju vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Sve ono što Europska unija traži od Bosne i Hercegovine, ne treba Europskoj uniji. Znači, mi ovakvi kakvi jesmo, mi Europskoj uniji ne trebamo. Sve ono što se traži u procesu europskih integracija treba prije svega nama, dakle, građanima Bosne i Hercegovine. Iz fondacije Konrad Adenauer poručuju da Europa jeste cilj, ali ona ne treba da bude jedina smjernica. Sam ulazak u Europsku uniju, ukoliko se ne sredi situacija u državi, ništa neće riješiti.